Kako to obično biva, sa vremena na vrijeme pojavi se neka nova igrica gdje naravno možete zaraditi kriptovalute samim igranjem te možemo reći igrice na svom pametnom telefonu. Pa recimo bio je nedavno Play doč koji je mislim još uvijek aktivan i njihov token je u predbrodi Prije toga je bio tamadož pa Junagi njihov Ultimate Champion sa verzijom za europsko prvenstvo gdje se mogli kroz fantasy futbal zaraditi njihove tokene naravno kriptovalutama. A zapravo danas vam predstavljam jednu novu, odnosno najnoviju kriptovalutu tog tipa. A to je token ili projekat ili čak igrica koja se zove kao što možete vidjeti The Meme Games. Odnosno, možete vidjeti u suštini to je jedna kompetitivna igrica gdje se vi faktički borite sa drugim igračima, ali ćemo objasniti malo naravno više o tome prije svega ono što je bitno u vezi Meme Games a tokena i projekta da je njihov token znači M Games zapravo trenutno u priselu što znači da ga možete kupiti po ovoj cijeni 0,009. I tek smo znači krenuli, mislim da će biti zapravo cijeli mjesec dana, da evo možete vidjeti, znači lansiranje na mjenjačici je predviđeno tek za, možemo reći, polovinu septembra, što znači imate skoro mjesec i pol, mjesec i pol da se pripremite, odnosno ako i hoćete da iskoristite mogućnost i da kupite ovaj njihov token trenutno u i do sada prikupljeno oko 100.000 dolara od strane investitora od predviđenih 792 dolara. 7.000, nakon čega prelazimo u iduću fazi gdje će cijena biti naravno skuplja. I što znači ako vi sad kupite po ovoj jeftinjoj cijeni i ako čekate lansiranje, na lansiranju token skoči barem na 0.01 ili 0.02, to je već lijep profit jer je token naravno skočio sa cijenom i vi recimo tad prodati uzmete profit. To je ako vas zanima samo strana u vezi tokena. Ali ukratko, znači šta je zapravo a, mi, Meme Games token? U suštini to je jedan oblik igrice gdje ćete vi, kažem, moći da se igrate ili poredite sa drugim a, igračima u sklopu platforme, odnosno gdje vi bila, birate svoj omljeni MIM token i borite se sa drugim igračima. I vidite ovdje imaju znači Pepe, ima Doge, imate Brett, Turbo, a i dodge Life hat. I vi sad vaš zadatak u slopu ove igrice, naravno kad sve ovo krene, vi izaberete recimo dodge token i to je to čekate da vidite a, da li koji će token zapravo među ovima biti, hajmo reći, najbrži, barem u slopu ove igrice. Evo ovdje zapravo piše kako da učestvujete u slopu ove mim igrice. Znači, prije svega a, a, prvi korak bi bio da morate kupiti zapravo ove njihove M-Games tokene da biste a mogli da učestvujete i da se borite sa drugim igračima drugo je da izaberete željeni a, token ili atletu a, s kojim želite da se takmičite tipa neka je to dođe. Nakon toga gledajte, odnosno pratite i pobjedite. Znači ako vaš atleta, znači ako vaš recimo dođe, Pobjedi u tome vi ćete zaraditi dodatni 25% bonusa na kupovinu svog tokena. Tako da jedan simpatičan a, koncept, možemo reći simpatična ideja, evo ovo je trenutna ili ovo barem slikovito nisam siguran, trenutna trka gdje vodi Pepe sa 10 pobjeda, nakon toga je Dodge, Brett Turbo i Vive Hat a na zadnjem mjestu. Što znači isti, vaš zadatak je isti, znači kupite token, izaberete željeni token, Znači kupite njihov token, izaberete željeni token s kojim želite da se takmičite i to je to, čekate da vidite ko će pobijediti. znači simpatičan token i sam dizajn je dosta lijepo skockan, u suštini najbitnije je sad recimo da se može kupiti token njihovi u predbrodi. Imate više naravno i o staking u stakingu, about sekciju tokenomicsu pa možda da pogledate. A o tome njihov social media linkove najbitnije za nas, znači Mim token ima potencijala baš zbog ove, hajmo reći, a, upotrebljivosti, odnosno kompeticije gdje možete da se boriti s drugim igračima, pa potencijalno ako veliki broj ljudi uđe u igrice zbog toga, u nadi da će pobijediti druge korisnike i počne investirati, svakako da token ima potencijala i zbog toga, ali i samim tim što je MIM token, što je token uh, jedan simpatičan naziv ima, znači i po svemu tome smatram da ima a ima potencijala kada izađe na mječici, barem da nam prvi ne znam, jedan ili dva x profita. Ali u svakom slučaju kao inače oprezno i morate sami malo više istražiti i donijeti odluku da li ovaj token za vas lično ima potencijala, da li ste spremni nešto investirati u njega novca ili ćete čekati lansiranje na mjenjačnici, to je baš ono do vas. Naravno za kraj videa, ukoliko tražite pouzdanu sigurnu mjenjačicu koja je već duže vremena tu, gdje možete naravno i kupiti kripto i trgovati sa kriptovalutama, trgovati futures ili čak neke od načina pasivne zarade, znači da novac radi za vas, definitivno Bitmart kripto mjenjačnica je jedna od od najbolji tog tipa. Kažem imate sve bitne opcije što se tiče kriptovaluta, naravno i njihovu aplikaciju i ako hoćete znači imate moj link u opisu ovog videa, možete se besplatno registrovati i čak imaju i neke bonuse dobrodošlice za nove članove, pa možete pogledati više